Dok se trava ne kosi, dok se drveća stradala u Oluji ne odvoze, Tomašević i njegov direktor Zrinjevca, Damir Grgić, pokušavaju ukrasti na ovoj nevolji. To najbolje pokazuje podatak da je Zrinjevac pokušao, budući da je sam vjerojatno direktor nesposoban izvesti radove uklanjanja drveća, dogovoriti sa tvrtkom Vodoprivreda Vinkovci uklanjanje stabala za čak 2,5 milijuna eura. Objašnjava i zašto se od svega odustalo. Nakon brojnih medijskih upita, dogodila se sljedeća situacija da se uprava Zagrebačkog holdinga jednostavno smrznula od straha, da su odustali od te nabave mimo javnog natječaja i da sad pokušavaju bagatelnim nabavama podugovoriti sa privatnim tvrtkama da odvoze ovo granje, zato jer Zrinjevac to jednostavno nije u stanju. To je skandalozno i to je sramotno. A to nije sve. Bernardić tvrdi da je Tomaševićev šef Zrinjevca Grgić pokušao nabaviti opremu za košnju trave i traktore za cijenu daleko višu od one koja je na tržištu. U svibnju ove godine direktor podružnice Zrinjevac Damir Grgić najavio je nabavu kosilica proizvođača Amazon po cijeni od 1 milijun eura bez PDV-a. Dakle, kad se izračuna 7 kosilica na tu cijenu, dolazi se do brojke otprilike 180 tisuća eura će Tomašević i njegov prvi suradnik platiti za jednu kosilicu. Ja sam malo proguglao i istražio koliko koštaju te kosilice na stranici proizvođača Amazon Verke i saznao sam da one koštaju 90 tisuća eura. Moje pitanje, zašto Tomašević i njegov direktor Zrinjevca nabavljaju kosilice po čak duploj većoj cijeni od tržišne cijene? Zašto to rade? Zašto pokušavaju ukrasti i prevariti građane na ovoj krizi? Pozvao je USKOK da istraži cijeli slučaj, jer mu, kako kaže, sve ovo smrdi na ozbiljne kriminalne radnje. Kaže i da je tvrtka koja nabavlja kosilice već od ranije povezana sa Damirem Grgićem i Zrinjevcem. To je bilo već slučaj i u travnju 2023. godine, kada su za 23 milijuna kuna trebali nabavljati traktore, i nabavljali traktore i kada su trebali iznajmljivati takozvane robotske kosilice. Moje je pitanje, zašto je Tomašević na presici lagao da USKOK istražuje razdoblje u Zrinjevcu bivše gradske vlasti, kad je svima jasno i evidentno je da USKOK istražuje upravo razdoblje ove gradske vlasti i spornu nabavku i najam robotskih kosilica i traktora. Predsjednik zagrebačkih socijaldemokrata zaključuje da je Tomašević građane podcijenio. A još je skandaloznije što je sve građane grada Zagreba omalovažio i podcijenio izjavom da eto trava raste kao luda i da je posrijedi tropska klima.